Prestala sam davno da se smeje. Nemam čime dušu da ogreje. Od života ja sam htjela malo, i to malo nije mi se dalo. Da za pjevanje nekada stvarno nije potrebno iskustvo, već je samo talenat, dokaz je Elma Salihović iz Sapne, čiji glas ne ostavlja nikoga ravnodušnim. Malo biće, a jak glas su ono što čini Elmu posebnom, koja je prvi put zapjevala sa 5 godina. Njeni roditelji su još tada primijetili da Elma ima smisla za pjevanje, a 7 godina poslije Elma izvodi pjesmu za pjesmom, i to bez problema. Profesor Muhamed Omerović tvrdi da ni najiskusniji pjevači ne bi uspjeli izvesti ovo što ona izvodi, zbog čega je on kao predsjednik hora Vis Merak Sapna, u čijem se sastavu nalazi i Elma, ponosan. Ja sam Salihović Elma, imam 12 godina i pohađam 7. razred u osnovnoj školi Sapna. Saznala sam da znam pjevat preko svojih roditelja i prijatelja koji su mi u svakom trenutku govorili da lijepo pjevam i da to nastavim roditelj. Na samom početku, kada se tek počelo poznavati sa svojim glasom, Elma je najviše voljela pjevati u krugu najbližih. Nikada nije imala tremu, govori ona, a zahvaljujući nastupima i pjevanju, vremenom je upoznala mnoge prijatelje. Prvi put sam nastupala u prvom razredu. Osjećaj je bio vrlo dobar i lijepo sam se osjećala, činilo mi je to zadovoljstvo. S obzirom da sam mlada, nema neke treme, nastupati je vrlo lijepo. Također upoznajem nove prijatelje, spoznajem nove ljepote pjevanja. Elma, iako ima ljubav prema svim žanerovima muzike, najviše voli izvoditi narodnu i pop muziku, a njen uzor je Hanka Paldu. Više žanrova muzike, ali najviše volim narodnu muziku i pop. Pa kada je u pitanju pjevanje, imam uzora, to je Hanka Paldum. Zato što ona pjeva moj omiljeni žanr muzike. Podrška okoline i roditelja nije izostala i neće izostati, govori Elma. Oni su je uvijek bodrili kada je u pitanju njeno pjevanje, te se nadaju kako će i u budućnosti nastaviti da se bavi onim što voli. Prokleo me neko za moj život ceo. Misle sve najbolje i pozitivno i govore da trebam to nastaviti roditi i da se ničega ne plašim. Pripreme pred nastup Elma kaže da su jednostavne. Potrebno je pripremiti glas, riješiti se treme ukoliko je imate, a onda izaći pred publiku i pokazati ono što znate. Pripreme pred sami nastup su raspjevavanje da bih uspjela izdržati visoke tonove i nemam neku posebnu tremu, samo onu pozitivnu. Iskustva Elma nema. Nastupa sa horom Vis Merak Sapna, a osim školskih nastupa nigdje više nije pokazala svoj talenat. Nije se prijavljivala na takmičenja gdje bi mogla da se takmiči i sa najboljima kada je u pitanju pjevanje. Ona govori da je ipak još mlada. Nastupala sam u Mektebu na školskim priredbama i članica sam hora Vis Merak Sapna. Nisam se nikad prijavila na bilo koje takmičenje. Ja mislim da sam još mlada za to. Elmina jedina želja jeste da završi medicinski fakultet, a što se tiče pjevanja, još nije sigurna šta će. Za budućnost planiram završiti medicinski fakultet i da pjevanje mi bude kao hobi. Ljubav kriti kad ja
palo je srce. Osim Elme, član hora Vismerak Sapna je i Amar Suljkanović. Amar dugo godina svira gitaru, što mu je bila odlična podloga kako bi stečeno iskustvo iskoristio i za sviranje violine. Ja sam Amar Suljkanović, imam 19 godina i idem na muzičku akademiju u Bijeljini. Prije nego što sam počeo svirati violinu, svirao sam gitaru za svoju dušu i naravno za društvo. Gitaru sam naučio svirati u 7. razredu uz pomoć svog starijeg brata koji je tada svirao gitaru. Nakon što su moji roditelji primijetili moj talenat i moju ljubav prema muzici, tada sam od djeda dobio na poklon violinu i koju sam iz natišelje počeo da sviram. Amar je uz pomoć brata naučio da svira gitaru. Nakon gitare slijedla je violina, za koju mu je potpora bio njegov učitelj Nezir. Najviše mi je pomogao moj učitelj violini Nezir Zahirović, koji mi je pomogao da naučim sve o violini i da usavršim svoje sviranje violine, naravno uz puno truda i vježbe. Godine iskustva su iz Amara. Nastupao je u mnogim televizijskim emisijama. Svirao sa bendom Pink Panther, svirao na festivalu u Donjem Vakufu, koji se održava svake godine, gdje je sa horom Vismerak Sapna osvojio 2. mjesto. Sve je počelo od osnovne škole. Svirao sam na mnogim humanitarnim koncertima, na TV emisijama sa bendom Pink Panther. Posebno mi je čast bila svirati u bendu sa našim poznatim pjevačem Nihadom Albegovićem, kojeg ovom prilikom puno pozdravljam. Također i Amarova jedina želja jeste da završi fakultet, pa će onda vidjeti šta dalje sa muzičkom karijerom. Pa planu za budućnost, prvo da završim fakultet, pa ćemo poslije.